Lijepi pozdrav svima i dobrodošli još jedanput na moj YouTube kanal. Ovog puta, kao što vidite, iza mene se nalaze ogromne kutije. U njima su novi Bowers & Wilkins 802 D4 zvučnici koji će biti tema buduće recenzije. Kažem buduće jer evo, došli su novi novcati, neraspakirani su još, neusvirani. Navodi se negdje oko 300 sati da bi trebalo proći, da pokažu, da počnu optimalno raditi. Tako da recenzija će pričekati neko vrijeme, ali u međuvremenu odlučio sam snimiti ovaj video da vam pokažem kako izgleda raspakiravanje zvučnika. Naime, Bowers & Wilkins se potrudio da korisnici na vrlo jednostavan način, ja bih čak rekao genijalan način, raspakiraju zvučnik i na vrlo jednostavno ih smjeste u prostor bez danih nekakvih velikih komplikacija. Dakle, radi se vrlo jednom dobrom rješenju, po meni vrijednom dijeljenja, zato sam odlučio snimiti ovaj video. Ono što je važno napomenuti je da svaki zvučnik teži 88 kg, nešto malo više od 88 kg i sa pakiranjem teži 102,3. Kako to izgleda pokazat ću vam u videu, a nakon toga naravno vidjet ćete i kako izgleda finish. Naime, novi Bowers & Wilkins zvučnici, cijela Diamond serija 4. generacije D4, dolazi u 4 finisha. High Gloss Black, piano lak, High Gloss White, dakle piano lak bijela, visokog sjaja su i crni i bijeli, i dva finisha sa furnirima, to je Rosewood i Walnut, koji sam ja odabrao za testiranje. Naime, mogu sam birati sva sreća, pa sam mogu birati koji finish želim imati u svom prostoru. Uskoro ćete vidjeti u videu. Sad za početak ću se baciti na otpakiravanje, vidjet ćemo kako izgleda to genijalno rješenje, stvarno je genijalno rješenje. Ono što nije genijalno, što moram priznati, da nema rješenja za težinu od 102 kg. To je kad donosite cijelu kutiju u stan, molite Boga da ne živite na nekom katu koji nema lift i da nema previše stepenica, jer to je posao najmanje za trojicu, ako ne i za četvoricu. Međutim, kad dođu u prostoriju, kao što su došli tu, dalje jedna osoba može u potpunosti hendlati i urukovati sa zvučnicima. Kako to izgleda, evo pogledajte u videu.
Zvučnici su raspakirani, kao što ste vidjeli do sad u videu i nije bio neki pretjerani problem. Dakle, jedna osoba može rukovati zvučnikom teškim 88 kg, izvaditi ga iz kutije i namjestiti. Kao što vidite, ove 802 D4 su u walnut finishu u kombinaciji srebrnog i aluminija, srebrnog, kože i drva. I ako mene pitate, izgledaju fantastično. Nivo izrade je nevjerojatan, o tome će više biti riječi u recenziji. Za sada će to biti više manje to. Slijedi, zahvaljujući kotačićima dole montiranim, nikakav neće biti problem ih razmještati po prostoriji, tražiti im najbolju poziciju. Nadam se da vam je video bio zanimljiv o raspakiravanje novih Bowers & Wilkins 802 D4 zvučnika. Tako da, evo, u ovom trenutku završavam video. Nadam se da vam se zvučnici sviđaju isto kao i meni, a kako sviraju to ćemo tek čuti. Vidimo se, bok!